Moram priznati da me fascinirao podatak da je u prošloj godini da su županijski centri 112 zaprimili više od 1,5 milijun poziva. Da, u razdoblju od 2005. do 2017. čak 25,5 milijuna poziva. Da, i više od toga. Upravo ove nedelje, 11. veljače, dan jedinstvenog europskog broja 112. Našeg smo kolegu Krešu Olarevića poslali upravo na lokaciju gdje se ti dečki i djevojke nalazi i javljaju se na vaše brojne telefone. Krešo, dobro jutro. Dobro jutro iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Ovdje će se danas početi obilježavati dan europskog broja 112 koji je zapravo u nedjelju 11. veljače. Inače 11. veljače 2005. broj je počeo funkcionirati i u Hrvatskoj. Ako sam dobro gledao statistike, 25 milijuna poziva do danas. Gospodine Spevec, znači li to da je ta misija uspjela, da to već sad možemo reći, iako će broj trajati još godina? Pa tako je, evo, za 2 dana obilježavamo punih 13 godina od uvođenja tog broja u Republiku Hrvatsku. Kao što ste rekli, to je jedinstveni europski broj. Sve zemlje članice moraju imati taj broj na svom području. 8 zemalja europskih su ukinuli sve ostale brojeve i kod njih postoji samo broj 112. Postoji još nekoliko zemalja u kojima uz broj 112 postoji i broj za policiju i primjer Hrvatske da imamo još i druge nacionalne brojeve za žurnu službu. Što kažu vaše analize? Znam da ste ih radili. Kakvi su učinci? Pa i Europska komisija je prije 2 godine provodila jedno istraživanje gdje je utvrđeno da preko 74% Hrvata zna za broj 112, zna čemu služi i zvali bi ga u slučaju potrebe, što je dosta više od europskog prosjeka, a i gledajući strukturu poziva kroz ovih 13 godina vidimo da od početnih godina kada smo imali većinu poziva koji su bili nenamjenski, gdje su nas ljudi pitali kad ide trajekt, kad je omiljena serija na televiziji, da je sada preko 60% stvarnih poziva gdje ljudi trebaju pomoć neke žurne službe. Na kakve pozive otpada najviše postotak? Pa znači od 1.550.000 poziva koje smo mi imali u prošloj godini, 950.000 su bili stvarni žurni pozivi. Od toga 60% se odnosilo na pomoć hitne medicine. Oko 30% je bilo poziva za policiju, odnosno sigurnosnih razloga, a ovo ostalo su bili i vatrogasni i pozivi za gorsku službu ili za neke druge službe koje se preko nas također aktiviraju. Postoje li neke statistike koje je najteže doba godine kad vaši ljudi imaju najviše posla? Pa ako gledamo u Dalmaciji, u Primorju, najviše tijekom ljeta su naši operateri daleko najviše opterećeni, dok ovdje na kontinentu više i nemamo sezone, cijelu godinu je otprilike isto. I još jedna stvar, takozvani zlonamjerni pozivi. Pojava je poznata ne samo od kad postoji broj 112, nego već i od prije. Bilo da je riječ o tome da se djeca igraju svojim mobilnim telefonima ili da neke starije neodgovorne osobe zovu, zauzimaju liniju koja možda u tom trenutku nekome hitno treba. Možda ne bi bilo zgorega upozoriti one koji to čine da vi imate poprilično zakonske ovlasti da ih se sankcionira i da požale takav poziv. Pa je, tu ste u pravu. Od prvih godina gdje smo mi imali veliki postotak zlonamjernih poziva, mi smo sada došli na 0,4% zlonamjernih poziva, što je vrlo prihvatljivo, nekakav prihvatljivi prosjek je 1%, ali radimo i dalje na tome da taj postotak privodimo nuli. Mi imamo mogućnost za one koji zlonamjerno nazivaju naš broj da bi nas ometali, nešto lažno prijavljivali, da ih isključimo iz pretplatničke, odnosno korisničke mreže prvo na 7 dana, zatim na 30 dana i 3. puta trajno. Naravno, postoji i kaznena odgovornost za ljude koji nešto zlonamjerno prijavljuju, tako da bismo svakako građane pozvali da zovu broj 112 uvijek kada trebaju neku pomoć, ali da nas ne zovu da pitaju kad im je omiljena serija. Hvala vam lijepa na razgovor. Eto, poštovani gledatelji, ovome uistinu ne treba ništa dodati. Broj 112 zovite kada ga uistinu trebate. Toliko iz Državnog zavoda iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Uskoro se javimo opet, ali s jednom potpuno drukčijom pričom. Lijep pozdrav.